10 sekundi potresa bilo je dovoljno kako bi predivne prostorije nadbiskupskog dvora u Zagrebu poprimile jedan drugačiji izgled. Biće potrebne godine sanacije kako bi se zgrada opet vratila u početnu funkciju. U ovom trenutku radimo snimak štete, kako sam rekao i gore. Znači, snimamo pukotine, snimamo oštećenja, mjerimo sve skupa. Sutra kreće i lasersko skeniranje čitavog prostora i fotogrametrijsko snimanje izvana. To je tim koji se uključio. Do kraja mjeseca bi trebalo imati snimak gotov. I računamo da ćemo onda moći tek sagledati opseg šteta i zapravo ići u rješenja koja bi mogla na koji način osigurati čitav objekt. O velikim posljedicama svjedoči činjenica da su u dvoru svi prostori doživjeli teška oštećenja. Ključno je objekt statički učvrstiti, ali ga je jako važno i očuvati u njegovom povijesnom izgledu. Znači, ima objekata koji imaju lokalno puno veće oštećenja, gdje su pali zidovi potpuno, to smo i na televiziji gledali i vidi se po gradu, jel? Ali generalno čitav objekt ovakve veličine da je ovako oštećen, mislim da je jedan od najjače oštećenih definitivno. U trenutku potresa unutar ovih zidova bilo je 7 ljudi. Niti jedna osoba od njih nije ozlijeđena i tu Bogu zahvaljujemo. Vidjeli ste kuća u kakvom je stanju, da nitko nije ozlijeđen, a s druge strane da kuća, možemo reći, je 70-80% je tako razrušena i nije u funkciji. Budući se radi o zaštićenom spomeniku kulture grada Zagreba, obnova će biti još složenija. Jer se svaki segment mora zasebno promatrati, pratiti, znači moraju se ishoditi onda u suradnji sa konzervatorima i zavodom i suglasnosti na takav zahtjevan projekt. Kada bude sve formirano, onda će se tek vidjeti veličina i zahvata i vremenski. Kad zavod odobri u njihovoj suradnji taj projekt od svih elemenata do čak pojedinačnih predmeta kao što su peći, namještaj i tako. Kardinal Bozanić trenutno je smješten u nadbiskupskom bogoslovnom sjemeništu, a tu je premješten i njegov ured kako bi nadbiskupija dalje mogla funkcionirati.